Poštovani gledalci, još jednom dobar dan. Pratite naš jutarnji program Dobro jutro Srbijo, 10 časova i 11 minuta, a mi nastavljamo razgovor, odnosno započinjemo još jednu turu razgovora, ovog put sa gospodinom Lukom Mičetom, novinarem i piscem. Evo, pokaži kako izgleda najnovija biografija Karađorđa Luka Mičeta. Ovakve knjige pisali su najveći srpski istoričari 19. i 20. veka. Evo, i pohvalio te je Ljušić, naš istoričar ove epohe. Hvala mu lepo. Ali on je napisao knjigu i o knezu Milošu i o Karađorđu. On je najveći stručnjak naš za 19. i 18. Ali zašto on tebi se zamerio da si ti na strani Obrenovića ili Karađorđevića? Pa ne, nego ja prosto mislim da bez Karađorđa nema nič, nema moderne Srbije bez Karađorđa. Jer pazi, mi imamo jedna stvar koja je vrlo karakteristična. Mi smo u srednjem veku bili evropska država. Evropske princeze su bile za naše kraljeve, se udavale, razgovarali smo, Barbarosa je bio i tako dalje i tako dalje. I onda, posle pada Smedareva 1459. mi Srbi oblačimo crninu i to nosimo, crninu nosimo 345 godina do pojave Karađorđa. Nama nije bilo dosta 344 godine turskog ropstva, nego smo izmislili da smo 5 vekova bili. Malo nam je 3 veka. To su sad, ali ako se uzmu... Mi smo zaboravili da početkom 18. veka, 30 godina je postala Kraljevina Srbija kad su Austrijanci stigli sve do Skoplja, do Prizrena. Mi smo bili Evropa. To smo izbrisali iz srpske istorije. Postoji samo 2 kuće iz 18. veka iz tog perioda u Beogradu. Nešto tu ima jedna stvar. Šta je tu posebno bitno? Mi smo u srednjem veku, svaki naš vladar je bio pismen. Svaki naš vladar je skoro napisao knjigu. Evo, da zaključimo sa despotom Stefanom Lazarevićem. I onda nastupa ta regresija jedna velika, da vi 1804. imate jedva protu Mateju Nenadovića. A sad ću da ti navedem samo jedan spisak. Čekaj, samo, evo, ja sam čitao jednu knjigu. U vreme kad je u Evropi vladao Rokoko, kad su stvoreni Versaj, Šembrun i najveći zamkovi, knez Miloš je spavao u slami. Ali pazi, pre kneza Miloša, evo samo ja sam, da ne zaboravim, naveo neke, pazi ti, za vreme prvog srpskog ustanka, znači tu je Schiller, Gete, Hegel, Beethoven, Paganini, Puškin, Shelley, Keats, Byron, Thomas Paine, Teodor Žeriko, Lamartine, Stendhal, Chateaubriand. Znači, to je Evropa. To je intelektualni. Mi u tom trenutku imamo nesretnog protu Mateju Nenadovića. I šta se, ja sam napravio u toj knjizi jednu komparaciju, probao da napravim po ideji koju je, po pesmi jednoj koju je napisao kako se zove naš prevodilac sa francuskog, dragi moj Petroviću, bože ne mogu da mu se satim, Milovan Danović, on je napisao pesmu Karađorđe i Beethoven. I na osnovu toga, na osnovu te ideje, ja sam tu napravi jednu paralelu. Ti, recimo, imaš Mon Miraj, čuveni kuvar iz tog doba. On je smislio Chateaubriand za 2 osobe. Smislio je za Chateaubrianda i gospođu Rekamije, njegovu veliku ljubav. I to je jedno čuveno jelo. Imaš, recimo, Olivije, kuvar, koji smišlja Napoleonove kocke, koje danas zovemo, danas liče na ove, kako se zove, na krempite. Imaš, recimo, Kareme, Tamerlan, njega, čuveno... Ruska salata je zapravo francuska salata. Jeste, to je Olivije, Lisien Olivije. On je rođen u Rusiji, on je napravio tu... I Stroganov biftek. Šta jedu Srbi? Da vidiš tamo, evo, ja sam ti donao jednu rečenicu Vuka Karadžića. Jede se hleb kukuruzni. Proja. Da, osim kukuruza, leba, srpska i obično rana, post, grah i luk, mrska, zimi, kiseo kupus i slanila, mleko, jaja, najveća čast je pečeno jagnje kad to bude. Karađorđe jede suvo meso, kako se zove, i onaj pasulj utučeni, ona papula. Bežanac. Da, pa to je onaj pasulj koji se utuca. I u tom trenutku to je Srbija. To smo mi. Odakle smo, a tu počinje srpska revolucija. I sad pazi, ti imaš 800, kako se zove, 4. 1. septembra ide delegacija u Petrograd. I kaže nesretni Prota Mateja koji predvodi u toj delegaciji, kako se zove, Čardaklija, Jovan Protić, trgovac. I kaže Prota Mateja, mi idemo kao Kolumbo u Ameriku. Niti znamo gde idemo, niti znamo šta nas čeka, niti znamo kako izgleda ta Rusija. I sad se oni dogovaraju, pazi, to je jedan primjer iz naše istorije iz koga mi možemo mnogo toga da naučimo. Oni se spremaju na put. I kaže Čardaklija, kakvi smo s parama? Kaže Prota, ja imam 250 dukata. Niko ne da pare, a svi govore idi. I samo je jedan Prota iz Braničeva dao 50 dukata, a Čardaklija kaže, ići ćemo sa tih 300, pa dokle stignemo? Rusi vole popove, pa ćemo da prosimo. Da mi stigli do Ruskog cara. I sad pazi, ali oni putuju, oni kreću 1. septembra 804. i stižu 7. novembra 804. godine u tu Rusiju koja je već ermitraž. Pa mi sada da odemo u Rusiju, u Sankt Petersburg, pa mi bi ostali zapanjeni tom lepopama. I sad možete da mislite kada Čardaklija i nesrećni Prota Mateja stižu iz te takve Srbije jadne, raspamećene od zuluma, od zla svakojakog koji može da ih snađe, dolaze u tu lepotu, u ta čuda i očekuju nešto i onda to opisuju kad se vrate. To je jedan od primjera koji pokazuje kolika je veličina Karađorđa. Iz kakve on, što bi danas deca rekla, minusa kreće da stvara Srbiju, da ponovo kaže Srbima da imaju pravo na otadžbinu, da imaju pravo na državu, da kreće jedan lavi iz jedne male. Njegoš, pazi, Njegoš koji 1847. objavljuje Gorski vijenac, on ga posvećuje nikom drugom do Karađorđu. Njegoš je jedan od sigurno najpametnijih, po mom sudu, Srba. Naime, Gorski vijenac je delo koje, što je rekao Matija Bečković, da Srbi ništa nisu napravili da napisali Gorski vijenac. Zabranili Gorski vijenac jer je to istraga, poturica, da je to početak genocida koji su Srbi i Crnogorci napravili na Turcima. Svaki ima pravo na svoje gluposti. Evo, Srbi i Crnogorci nisu smeli da se oslobode i to im je istorijska greška koju još uvek plaćaju. Trebali su da ostanu Turskom. Ima jedna afrička poslovica, a neću je citirati do kraja, koja kaže kad lavovi kreću u lov, oni koji nisu lavovi također profitiraju na račun lava koji je krenuo lov. Jedan drugi primjer koji je vrlo važan iz prvog srpskog ustanka koji odlično pokazuje kakav smo mi narod i kroz kakve smo metamorfoze prošli. To je jedna malo poznata bitka na Čokešini 28. aprila 1804. godine koju je Leopold Ranke nazvao srpskim Termopilima. I sad pazi, tu imaš jednu sliku koja čak i danas važi u nekim karikaturalnim oblicima i u ovom vremenu, pa čak i u svim vremenima. Ti imaš sljedeću situaciju. Jakov Nenadović, koga smo pomenuli pre nego što smo ušli u studiju... Evo, možemo da pomenemo. Evo, ljudi ne znaju isto. Evo, ti nisi znao to. Do mene dolaze razne knjige, tako i knjiga mala, brošura Nenadovići, Svetomira Nikolajevića, prvog našeg šekspirologa, velikog majstora masonske lože, najobrazovanijeg Srbina, koji je, pišući o porodici Nenadović, napisao da su Srbi u Evropu uveli svinski trgovci, a ne Dositej Obradović. Jer, kaže, svinski trgovci, kao što su porodica Nenadović, su bili gospoda. Oni dođu u Bečki dvor, doteraju svoje svinje, naplate, šeću se po dvorovima kao gazde, a onaj, kaže, nesretni Dositej Obradović gleda kroz prozor tih zamkova, hotela, palata i divi se toj Evropi. I kaže da su više svinjski trgovci doprineli oslobođenju Srbije nego Dositej Obradović, najpametniji Srbin tog doba. Kad je on prešao ušće iz Zemuna u Srbiju, onda su plotuni u oslobođenom Beogradu... Sve srpsko se skupilo u Beogradu da dočeka najpametnijeg Srbina. Ide u zemlju Srbije. Ali isti je, recimo, apropo toga, samo jednu digresiju pa ću se vratiti na ovu bitku na Čokešini. Vuk kaže u tom periodu: u Srbiji nema drugih ljudi osim seljaka. Trgovci, čim zagusti, oni se kriju sa Turcima u ozidanim gradovima ili beže u Nemačku. E sad, zamisli sad, Jakov Nenadović opseda Šabac. Šabac je naravno blizu granice, tu je, kako se zove, taj manastir Čokešina koji treba da Đorđe Čurčija i braća Nedić, imaju otprilike oko 600 ljudi, treba da spreče ulazak turskih snaga iz Bosne da napadnu Jakova. I Jakov Čurčija šalje pismo Jakovu i traži pomoć. Jakov zna, znači strateški razmišlja, ako dođe Ćurčiji i braći Nedić u pomoć, onda će mu Turci i Šapca doći iza leđa. I on dolazi sam sa nekoliko svojih proverenih vojnika da im objasni da moraju da drže položaj, da nogim Aga ne može da prođe. Kaže Ćurčija: čekaj, Jakove, mi da ginemo za tebe. Ja sam hajduk, ovo je moja družina. I on pokupi svojih 300 vojnika, svojih 300 ljudi i skloni se. Napusti Čokešinu. U tom trenutku je bila 3:1. Bilo je 1500 Turaka je nadiralo. 3:1. Posle povlačenja Ćurčije ostaje 5:1. Ostaju braća Nedić sa svojih 300 ljudi. I kreće krvava borba. Oni tu svi izginu, svih 313, koliko ih je bilo. Majka je posle 5 dana došla, braće Nedić, da ih traži i tako dalje. E sada, šta je sad tu bitno? Naravno, Turci nisu prošli i zato je Ranke rekao da su to srpski termopili. I sad imaš, to je Slobodan Jovanović analizirao tu pesmu. Filip Višnjić, slepi guslar, za njega su samo bitni braća Nedić. Njima Jakov Ignjatović kaže da se sklonimo u manastir i da iz zidina se branimo. Kaže braća, ne, kaže, samo na otvorenom prostoru, da se vidi ko je zašta i da se vidi kako se gine za Srbiju i tako dalje. Za Filipa Višnjića niko ne postoji, ni Ćurčija, ni Jakov Ignjatović. Jakov Nenadović. Samo postoje braća Nedić. Praktično, tad su temelji srpskih mitova uspostavljeni, nije to samo kosovski mit. Svi naši pokušaj da se spojimo sa Evropom. Govorilo se da je prvi srpski ustanak srpska revolucija, tako je i Ranke, najveći istoričar tog doba, i napisao. Međutim, nas Napoleon nije hteo. Karađorđe slao emisare. Jeste, išao je Rade Vučinjić, išli. Ali nas Napoleon neće. Iako je on napravi ilirske provincije, iako je on... Znate šta, pazi, mi se kao i danas što se borimo. To je isto kao danas. To je slamka među vihorove. Razumiješ? Jel pazi kako to izgleda. Znači, sastaju se Aleksandar I, ruski car, i Napoleon u nemačkom ovom gradu, zaboravio sam mu ime, 1808. godine se potpisuje sporazum. Koga dovodi Napoleon da impresionira Aleksandra I, ruskog cara? Dovodi Getea, dovodi Schopenhauera i dovodi ceo ansambl ove francuske, kako se zove, komedije. Komedije francuske. Dovodi da impresionira. 1808. Gete objavljuje Fausta. A mi krvarimo po Srbiji. I sada taj jedan mali narod koji je na sebe skrenuo pažnju, ali on je nebitan. Tu je Aleksandar I, tu Napoleon, tu se čuda dešavaju, tu se rešavaju velika svetska pitanja. I Rade Vučinjić, koji je došao iz Austro-Ugarske, jedan izuzetan čovjek, pokušava sve i on stiže, ali ne uspeva, naravno, ništa da napravi, zato što smo mi bili van interesa velikih sila. Rusi pomažu. Tu se dešavaju razne stvari. Međutim, ta epska, kako bi ti rekao, epska stvarnost kod nas postaje istorijska realnost. I mi neke stvari iz istorije ne znamo ili gledamo kroz prizmu epske, odnosno... Između Miloša i Karađorđa postavljeni su temelji naše buduće istorije. Da li treba ubiti oca i brata kao što je ubio Karađorđe ili ubiti kuma kao što je uradio Miloš sa Karađorđe i poslati njegovu glavu u Stambol. To su pitanja pred kojima se našao svaki srpski vladar, evo do dana današnjeg. Vidi, ima tu jedna stvar, kako je govorio Saint-Just, ne može se vladati i biti nevin. To ne postoji, znači to se ne može. Karađorđe je pribegavao nekim takvim stvarima isključivo da bi zaštitio pravdu. Miloš je nešto drugo. Miloš, jer pazi, mi ne treba da smetnemo sumu. Jesi ti sakrio nešto od tih neprijatnih stvari? Ne, ja sam čak donao tu reke razne iz ruskih nekih arhiva i tako dalje, nebitno. Ali to je skoro Prometej, naš drugar Kolundžija izdao, ja se nadam da će to... Evo, Klopov kaže. Ljudi pričaju da su za Karađorđa Miloša, ne znaju ni Miloša ni Karađorđa. Vidi, Karađorđe je poslednji srpski vladar koga su isključivo Srbi izabrali. Svi ostali posle vladari birali su, jer Srbija je bila, posle naselili su je razni narodi i tako dalje. Karađorđe je, nijedan katolik nije učestvovao u Prvom srpskom ustanku. Znači, to je isključivo srpska jedna velika stvar i utoliko je Karađorđe potpuno jedna fascinantna ličnost. Ali, razumiješ, sad dolazimo do jedne sljedeće stvari koju želim da ispričam, to je recimo spomenik Karađorđu. Prva ideja da se napravi spomenik Karađorđu je bila 1853. Ti znaš da je tada na vlasti knez Aleksandar Karađorđević. Njegov sin. Jeste. 1857. Toma Vučić-Perišić daje 100 dukata, kreće velika akcija da se napravi spomenik. Međutim, velika je buna, jer se raspisuju kao namet za spomenik, zovu ga da je to spomenik mržnje, čak ne ljubavi. S druge strane, sultan Abdulmedžid treba da da orden Aleksandru i kaže, nećeš dobiti orden ukoliko digneš spomenik. Možeš crkvu, možeš most, ali spomenik ne. I spomenik se ne diže. Kad se prva ideja da se digne posle spomenik, dešava se Čedomilj Mijatović, ti znaš mnoge stvari o njemu, neviđen jedan diplomat, intelektualac, znaš, 1903. predlaže kralju Aleksandru Obrenoviću da se digne zajednički spomenik Milošu i ovo, međutim to propada, dolazi do čega dolazi do majskog prevrata i 1908. pretar, unuk znači, raspisuje konkurs da se podigne spomenik Karađorđu na Kalemegdanu. 1913. otkriva se spomenik. Od tog spomenika je samo ostao ovaj slepi guslar koji je sad prošle godine opet vraćen na Kalemegdan. A pazi, Kalemegdan. I sad pazi šta se tu dešava. 1916. Austrijanci ruše taj spomenik i žele da naprave spomenik Francu Jozefu. Iz Beča 1918. dolazi u Beograd spomenik ogroman, od ovog, kako se zove, liveni od bronze i to. Međutim, ovi gube rat i oni pretope Franca Jozefa u zvona za crkvu Ružicu. I sad ostalo je u predanju kad zvone zvona da Franc Jozef... I šta se dešava? Na tom mestu 1930. godine praunu Karađorđe ne podiže ponovo spomenik, nego diže spomenik zahvalnosti Francuskoj. Tek, prvi spomenik, inače Karađorđu dignut u Titogradu, 68. Sreten Stojanović. Kopija. Ovaj ispred biblioteke. Jeste, to je kopija. Mislim kopija, odlivak, drugi odlivak. On je 79. A Njegoš, ovaj koji se nalazi ispred ovog... Filozofskog fakulteta. Jeste, on je 94. Sada kad ti imaš, mi smo proučavali komunizam, bavili smo se, i ti imaš skoro uvreženo mišljenje, komunisti su krivi za sve, jesu za mnoge stvari. Ali čekaj, spomenik Karađorđu u Titogradu, među crvenim Kmerima, među u Phnom Penhu komunizma, Balkana... On je poreklom Crnogorac. On je Montenegrin. Sada oni kažu da nije ova jedna struja. Ali onda su mislili da jest. I ti sad imaš spomenik dignut u Titogradu, sadašnjom Podgorici, pa za 10 godina je dignut u Beogradu, a Njegoš u tek 94. Ko je kriv za to? Nisu ga digli ni Karađorđevići. Jer zar je od onoliko Kalemegdana... Dosta od ove istorije Pučića nam glava. Srbi treba da se odviknu od svoje herojske istorije, tragične, i možda su i bili na pravoj i na pogrešnoj strani istorije. Čas istorije je završen. Idemo nešto veselije, može tako? Hvala vam što ste bili gost našeg programa danas. Hvala vam na pozivu.